Dakle, želim vas izvijestiti o tijeku razgovora na današnjem sastanku Znanstvenog savjeta. Bila je riječ o recentnoj epidemiološkoj situaciji. Bila je riječ o oprezu koji moramo imati kada razmišljamo o eventualnom popuštanju mjera, iako vam moram reći da danas mjere nisu bile glavna tema razgovora, njih smo naravno dotaknuli kao i uvijek, ali nisu bili glavna tema. Ono na što smo bili fokusirani je prisutnost novog koronavirusa u Republici Hrvatskoj, koji je, kao što znate, sekvenciranjem detektiran. To nam ukazuje na nekakve moguće opasnosti, ali ne mora nužno tako i biti. Međutim, ono što je izvjesno da je oprez potreban. Svi su usuglašeno detektirali to kao jednu od značajnijih stvari. Nadalje, spomenula se opet sa razumljivo potpuno znanstvenog aspekta važnost seroloških istraživanja, jer ona ukazuju kolika je probuženost populacije, što će uz postotak preboljelih i cijepljenih svakako doprinijeti da se epidemija dalje sporije širi. To je od osnovne važnosti i Hrvatski zavod za javno zdravstvo poduzeo već korake u tom smjeru i određena testiranja brzim antigenskim testovima su već, serološkim testovima su već počela i dati će nam značajne podatke koje treba razmatrati u okviru ostalih epidemioloških podataka. Nadalje, završili smo sa raspravom o cjepivu. Dakle, iznimno je važno cijepiti se. Mislim da je stav znanstvenika unisom. Dakle, svi naglašavaju da se treba cijepiti onim cjepivom koje je prisutno, s time da su svi do jednog naglasili da su današnja cjepiva, odnosno sva ona tri koja su u Republici Hrvatskoj, sigurna i da sprečavaju u najvećoj mogućoj, dakle, mjeri teže oblike bolesti, hospitalizacije, smrti, što je de facto nama i najvažnije. Preko reda to nije u toj mjeri da bi se ugrozio proces cijepljenja kao takav, i jutro sam na presici rekao da osuđujem takve postupke. To možemo smatrati, dakle, oduzimanjem cijepiva onom kome doista treba, a od početka smo se solidarno, odgovorno okrenuli prema najugroženijoj skupini građana. Tako treba i nastaviti, međutim, ukoliko se i dešavalo, a što ćemo ispitati u svakom slučaju, to treba osuditi, ali mislim da nije ugrozilo program cijepljenja, jer prema svim relevantnim podacima cijepljenje za sada ide s obzirom na doze koje su nam dostupne jako dobro, čak da pače, neočekujuće dobro.